Festival Orgulje Zagrebačke katedrale ove godine obilježava 10. obljetnicu. Orgulje Zagrebačke prvostolnice sve više su prepoznatljive, te su postale vrlo poželjna odrednica za mnoge koncertne orguljaše. Svoje divljenje podijelio je jedan od sudionika festivala, zagrebački orguljaš Nikola Cerovečki. Ja uvijek kažem da su meni to najdraže orgulje. Ja nemam veliku koncertnu karijeru, ali uvijek volim doći u Zagreb i svirati na našim najvećim i najboljim orguljama. Ovaj 10. jubilarni festival obilježit će se s 10 vrhunskih koncerata na kojima će se uz renomirane svjetske orguljaše predstaviti najmlađa generacija hrvatskih glazbenika, a pripremili su niz orguljskih djela iz svjetskog repertoara. Danas sam izveo kompoziciju francuskog orguljaša Cezara Franka, prvi koral u E-duru. Zatim kompoziciju engleskog skladatelja Edwarda Elgara, sonatu u G-duru, opus 28, i kompoziciju nedavno preminulog francuskog orguljaša Bazilike Saint-Denis u Parizu, Pierre'a Pensemaila, prolog i tema i varijacije na božićnu temu. Kao i svaki sportaš dok se priprema za neku utakmicu, dakle, ne može se pripremiti čovjek tjedan dana prije, dan prije, dva tjedna prije, to je jedan dugotrajan proces koji iziskuje puno vremena i truda i za vrijeme koncerta nada svoje koncentracije, posebno u ovakvim vrućim uvjetima koje smo imali danas u Zagrebačkoj katedrali. Takav intenzivan rad usmjerio je pažnju široke javnosti na ljepotu i vrijednost orgulja, jednako kao i na potrebu očuvanja i održavanja hrvatske kulturne baštine. Koncertni program u organizaciji udruge Zvuci tišine održavat će se od 11. srpnja do 26. rujna 2019. godine. Sve u suradnji s upravom Zagrebačke katedrale i rektorom Josipom Kuhtićem.